Poštovane dame i gospodo, evo, u ime grada Mostara i svoje osobno ime želim da vas pozdravim. Evo, zaista, danas mi u Mostaru imamo priliku da u sklopu programa Jeli Prilika Plus da vidimo kako je to stanje u gradu Mostaru, kakva su to iskustva u određenim jedinicama lokalne samouprave, a što je ono što je grad Mostar nezadovoljan u oblasti sektora turizma i ugostiteljstva, odnosno potreba stručnih educiranih mladih kadrova koji bi se sutra kad završe svoje obrazovanje mogli uposliti u ova dva sektora znači grad mostar zaista jeste turistička destinacija koja je prepoznatljiva diljem svijeta međutim same prirodne ljepote svi to mi znamo da nisu dovoljne da bi se prezentirali u lijepom svjetlu kako ovdje u zemlji tako i u inozemstvu znači tu je zaista potrebna jedna kvalificirana radna snaga usluge koje su na nivou koje su a pogotovo da kažemo sadržaje koje treba ponuditi turistima koji se trebaju zadržati ovdje, a ne biti u tranzitu kako smo to naučili, je li evo ovih godina da se to dešava. Znači, ta potreba za mladim stručnim obrazovanim kadrovima zaista postoji. Svjedoci smo što se tiče samog praktičnog rada, odnosno u obrazovnim ustanovama, kako se to odvija i da to nije onaj nivo koji bi zaista trebalo da bude na jednoj, jednoj zaista zavidnoj razini i kvalitetu pogotovo predstavlja problem što na nivou županije kantona nemamo zakon o stručnom obrazovanju znači taj pravni da tako kažem pravni temelj zaista treba, treba da se potrudimo svi da se donese taj zakon koji će znači regulirati kako na koji način da se uveže obrazovna ustanova odnosno gospodarska društva koje se bave sa ugostiteljstvom i turizmom kako bi znači iz ovakvih obrazovanih ustanova izašli educirani stručni kadrovi koji će danas sutra naći zaposlenje, na, zaposlenje svoje na tržištu rada. Evo zato smo mi danas ovdje da vidimo znači sve to što se dešava u gradu Mostaru kako podići znači na jedan kvalitetni nivo, a naravno cijeneći iskustva u ostalim jedinicama lokalne samouprave gdje se ovaj projekat već odvija. Zato evo, želim vam svima da ovaj današnji program, odnosno prilika program plus plus kružok, da poluči znači, rezultate koje ćemo kasnije primijeniti u praksi. Hvala vam.